U večerašnjem dnevniku donosimo. Vodeći ljudi grada i Hrvatskog nogometnog kluba Rijeke obišli su danas gradilište budućeg nogometnog kampa na Rujevici. Na oko 60.000 četvornih metara završeno je oko 90% prve faze radova, najzahtjevnijeg dijela cijelog projekta koji bi trebao biti dovršen krajem svibnja. Učenici i profesori raznovrsnim kulturnim, zabavnim i sportskim programima obilježili su dan škole. Posebno atraktivna je bila demonstracija borilačkih vještina članova ninjitsu kluba iz Rijeke. U organizaciji odsjeka darivatelja krvi Gradskog društva Crvenog križa Rijeka i aktiva darivatelja krvi Zamet održana je danas akcija koje su se odazvali brojni darivatelji. Među njima i oni koji su krv darivali čak 100. put. U večernjim satima oblačno, ali bez oborina, i dalje će puhati sjeveroistočnjak, ali znatno slabiji. Nakon dnevnih 12 uvečer tek 5 metara u sekundi. Temperatura zraka 10 stupnjeva, a tlak zraka u laganom porastu, 1011 hektopaskala. Subota nas očekuje već od jutra vedra i sunčana. Vodeći ljudi grada i Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka obišli su danas gradilište budućeg nogometnog kampa na Rujevici. Na oko 60.000 četvornih metara završeno je oko 90% prve faze radova, najzahtjevnijeg dijela cijelog projekta. Ja sam presretan da smo svima pokazali da radovi idu naprijed i to zbilja idu odlično. Još jedan bih pohvalio GP Krk koji radi u 3 smjene i vidi se. Ovo su bili, ja mislim, najteži radovi iskopa i tih potpornih zidova, a sad će doći da počnemo izlaziti zemlje, stadion, bit će puno lakše i puno ljepše. Tako da nadamo se, kako smo imali jutros, da do kraja 5. mjeseca stadion bi trebao biti gotov. Čuli smo i mišljenje prvog čovjeka kluba o tome koliko je zapravo važnost novog nogometnog kampa sa stadionom, kada riječ o razvoju nogometa u županiji. Ne samo županije, nego i hrvatskog nogometa. Ovo je jedinstven kamp koji se radi u Hrvatskoj danas i koji će imati inicijalno 2, 4, 5 terena zajedno sa stadionom. Tako da to je jedna lijepa stvar i ono što sam rekao, najbitnije je da imamo gdje trenirati, da ta djeca imaju gdje trenirati. Danas su sve raspršene na razne strane u uvjetima koji imaju danas, sutra će imati bolje uvjete i onda ako neko od njih postane nogometaš, odlično, ako postane opet ljudi koji će živjeti sportski i ponašati se sportski, i to je veli napredak za svih nas. Jer nisu ta djeca vlasništvo NK Rijeke, nego svih nas u gradu i u regiji. Nekoliko pojedinosti o samom budućem centralnom stadionu u kampu na kojem će Rijeka odigravati svoje susrete u vrijeme gradnje nove kantride. A još uvijek smo na 2.500 nadkrivenih i na oko 2.500 otkrivenih bez i za gostujuće, ja mislim, cirka 10% ili 5% što se treba, znači 300-400. A svoje dojmove nakon obilaska gradilišta medijima prenio i prvi čovjek grada, vidno zadovoljan viđenim. Pa evo, od kad sam zadnji puta službeno bio ovdje, stvarno je puno toga napravljeno u ovih nekoliko mjeseci. Sad se već vrlo dobro vidi struktura cijelog ovog kampusa. Drago mi je da se sad sigurno može procijeniti da će svi ti radovi biti gotovi relativno brzo, što znači da onda relativno brzo možemo očekivati početak radova na kantridi. Posao izgradnje nogometnog kampa na Rujevici povjeren je građevnom poduzeću Krk, tvrtki koja je izgradila brojne sportske objekte na području županije. Mi imamo za sad sklopljena dva ugovora. Prvi ugovor je realiziran negdje sa 97% izvršenih radova. Početak drugog ugovora se očekuje za koji dan, a zapravo zavisi od pravomoćne građevinske dozvole koje očekujemo. Ovdje u prvoj fazi iskopano i prevezeno u nasip otprilike 120.000 kubika materijala. To smo radili u 3 smjene, htjeli smo loviti one rokove koji je investitor zakazao. Ugrađeno je 6.000 kubika betona u ove zidove koje sve zajedno tu denivelaciju rješavaju i tih pet terena definiraju. I posle ovoga ostaje još ostaje radovi na parkingu, na pristupnoj cesti. Tu još očekujemo oko 60.000 kubika, no evo, danas smo čuli želju da to bude 5. mjesec. Jedan novi izazov bit će 5. mjesec, ja samo kažem. Ono što vi od nas očekujete, to ćemo mi izvršiti.
Građevinarima više manje vremenske prilike ne idu na ruku kada je riječ o radovima. I danas je puhala jaka bura. Pa gledajte, upravo više manje, jer danas puše bura, pa i onda danas je to više, a da je da pada kiša, vidjeli bi kako izgleda kad je manje. No međutim, naš posao je takav kakav je, mi uzimamo i dobre i loše, dane, ovdje je mehanizacija takva koja može raditi po svakom dobu, po svakom vremenu, po danu, po noći, a i ljudi su naučeni na svake napore, tako da upravo napredovanje ove faze i zapravo završetak prve faze govori da smo zanemarili sve vremenske neprilike i da smo izvršili sve što su nas očekivali. Učenici i profesori raznovrsnim kulturnim, zabavnim i sportskim programima obilježili su dan škole. Bilo je tu zaista svega, za svakoga ponešto. Evo, naša škola već tradicionalno obilježava svoj dan škole 23. siječnja. I uvijek je veliki odaziv kako posjetitelja naše škole, učenici i djelatnici obilaze izložbe i radionice koje se održavaju tijekom dana u našoj školi. Ove godine smo išli još korak dalje te smo osmislili čitav niz sadržaja koji su tematski povezani. Tako da smo imali jednu temu u pokretu koja je pokrivala vatrogasne vježbe, prvu pomoć, obilazak grada kroz upoznavanje geografije. Na učionici 006 se održala izložba fotografije. Na prvome katu sve je bilo u znaku renesanse, tako da su čak i učenici se predstavljali kao Frane Petrić, Leonardo da Vinci, Marin Držić. U pravom smislu se mogla doživjeti ta renesansa. Bile su izložbe u tom duhu. Bilo je zaista puno razloga za dobro raspoloženje i učitelje i učenika. Različiti programi odvijali su se u doslovno svim prostorijama i prostorima gimnazije. Na drugome katu odvio se filmski program. U filmskom programu mogli su učenici sudjelovati u kvizu Tko želi biti milijunaš. Zatim imamo uče se plesnim koracima na filmsku glazbu i predstavljena je filmska skupina naše škole. Na trećem katu je bio raznolik program, imali smo gostovanje asistentica s odjela za matematiku Sveučilišta u Rijeci koje su održavale predavanja, jedan kviz Volim Hrvatsku po uzoru na televizijsku emisiju, tako da vjerujem da još puno toga sam zapravo izostavio jer je nemoguće ovako kratkome vremenu sve pokriti i vjerujem da su naši učenici zadovoljni onime što smo ponudili, odnosno što su oni sami ponudili na ovaj dan. A posebno atraktivna bila je demonstracija borilačkih vještina članova ninjitsu kluba iz Rijeke. To je tradicija, teško je točne datume govoriti, zato ninjitsu se razvija s tisućama godina i u Kini, u Japanu i sve koristili razne vrste oružja, to ne može nastati tek tako i brzo, a razne vještine koje koristimo, koje vježbamo u klubu su upotrebe tijela, znači padanje, za padove, za kretanje, za skakanje, onda isto tako goloruke borbe koja nam je osnova svega, kretanje, znači kroz borbu, onda u to ubacujemo razne oružje, isto kao što imate i to. I u principu to se vuče sad tih vještina, svih ima jako puno, pa se to trenira. Ninđe se uvijek nekako povezuju sa tradicijom japanskih vitezova samuraja. Ninđicu kao takav je, znači recimo vještina ninđi, ali kroz povijest su se dosta vještina samuraja se vukla kroz to. Znači samuraji su učili recimo to pravilne načine borbe sa velikim oružjem, znači borbe na bojnom polju, borbe više na više, dok su ninđe više bili špijuni. Jednom kratkom dijelu povijesti bili su i ubojice. Tko se sve može baviti ninjitsuom? Ima li nekih pravila kada je o tome riječ? Bilo ko se može baviti time, zato jer svaki trening je prilagođen, odnosno osoba kada dođe na trening, to je prilagodi sama sebi trening. Znači, ako neko ima problema sa nogama ili stariji ili nešto, on neće skakati. Ako je nešto drugo, ako ima neku drugu ozljedu, njega nećemo bacati i takve stvari. U organizaciji odsjeka darivatelja krvi Gradsko društvo Crvenog križa Rijeka i aktiva darivatelja krvi Zamet održana je danas akcija kojoj su se odazvali brojni darivatelji.
Organizatori su se potrudili da sve protekne u najboljim mogućim uvjetima, i to u prostoriji mjesnog odbora Zamet. Posljednjih 10 godina imamo redovite akcije, ajmo reći 2 do 3 puta godišnje, što se smatra redovitim, budući da je to terenska akcija. Odaziv je, reklo bi se, manje više, nikad bi rekli dovoljno darivatelja, a znamo da je to hvale vrijedan čin darivanje krvi, ali mi smo zadovoljni brojem kako je bilo prije situacije, animirali smo mlađe, dolaze nam stari članovi nas pozdraviti i tako. Kakav je interes mlađih generacija na Zametu kada je riječ o darivanju dragocjene tekućine koja često i život znači? Ima interesa, međutim postoji, znači, treba dovoljno animirati, znači novim medijima, putem interneta, da se pokaže da je to dobar čin. Zato što mi pokušavamo uz pomoć, ajmo reći, nekako starih animirati, mi malo mlađi organizatori, na način da im pokažemo da je to postoji međunarodna suradnja između Hrvatske darivatelja, da se animiraju malo izletima, da im pokaže da je dobro otići neku drugu zemlju, da vidi kako se to tamo radi i tako. Znači, hvale vrijedan čin, u biti svaka kap je potrebna, jer tako, kad je operacija, kad je čovjek u fali krvi, znamo kad je u lošem stanju, da uvijek će biti potrebna krv. To je, što, ajmo reći, tekućina života, prvo krv, onda voda, što bi rekli. Ne kaže se bez razloga, tko jednom daruje krv, tu humanost pokazuje cijeloga života. Mnogi se rado odazivaju takvim akcijama i po više desetljeća. Od 74. godine, sa par prekidima što se tiče ratnog, ono kad je bilo rat, pa se malo manje davalo, a poslije smo nastavili normalno davati. Objasnio nam je Miroslav što ga je prije 40 godina potaknulo da počne darivati krv. Prvo mi je bila znatiža, da poslije toga mi je prešlo u naviku. Onda radio sam tako da se uvijek dobivao se jedan slobodan dan ili ono više, a nisam radio toga, nego baš radi ono što se kaže kao humanitarna pomoć, pa uvijek nekome treba. I ja imao sam roditelje bolesne, isto je trebalo davati, pa onda treba i drugima pomoć, bez obzira ko su, kakvi. Na kojem broju ste sad trenutno? 95. Davanja, misliš. Blizu je stotka. A blizu. Valjda ćemo doživjeti stotka. Stjepan je danas 100. put darivao krv. Poseban je to osjećaj, kaže, koji čini ponosnim svakoga darivatelja, pa tako i njega. U firmi gdje smo radili, desio se jedan nesretni slučaj. I onda smo tako krenuli. U autotrolu je bila aktiv, darivatelja krvi aktivan. I tako sam se ja pridružio, pomogao jednom kolegi. Eto, tako je krenulo. Došlo je do 100. Što bi po ovim mladima poručili? No, nije to ništa, pomažeš drugome. Ne boli, malo. Prođe. A plus toga, lijepo je. Lijepo je, lijepo se osjećaš nakon toga. Noviće veliki bolnički kompleks u izvedbi tvrtke Zagreb Gradnja niknuti uz zgradu ginekologije u Zagrebačkoj ulici u Puli. Projekt izgradnje vrijedan je 352 milijuna kuna, dok će oprema nove pulske bolnice koštati dodatnih 200 milijuna kuna, što će se pokušati barem dijelom isfinancirati iz europskih fondova. Jamstva za gradnju pulske bolnice, koja će biti gotova u iduće 3 godine, dala je hrvatska vlada. Mi pazimo šta obećavamo. Ovo smo obećali i to ispunjavamo. Ovo je stvaran događaj, ovo su stvarna sredstva i ovo je stvarna bolnica. Ne idemo u obećavanje onoga što ne možemo napraviti. Sljedeća stvar je Istarski ipsilon. I na Brijunima, nacionalnom parku, pravi svjetski vrhunski turizam, kojeg, nažalost, već ne znam koliko dugo vremena nema. Projekt gradnje nove bolnice u Puli sačinjen je prije čak 12 godina, u čemu je kao pomoćnik ministra zdravstva u vladi pokojnog Ivice Račana sudjelovao današnji čelni čovjek ovog resora. Evo, imam čast sada kao u vladi premijera Milanovića da kao ministar zdravlja imam čast započeti ove radove danas
i vjerujem da ću za 3 godine biti ovdje na, kao ministar zdravlja na otvaranju tih istih grada, otvaranju tog novog objekta koji će biti biser hrvatskog zdravstva, koji je izrazito posebnosti zdravstvenog sustava koji iziskuje istarski poluotok je nešto što izrazito cijenimo u vladi, odnosno u ministarstvu zdravlja, da specifičnosti Istri se moraju kontinuirano osluškivati i poštivati. Iako je projekt izrađen prije 12 godina, potreba za novom bolnicom seže još u dalju prošlost, u vrijeme socijalizma, pa čak i u posljednje godine Titovog života. O gradnji se naime pričalo i prije 35 godina, ali od toga, kako vidimo, nije bilo ništa sve do ovog povijesnog 23. siječnja 2015. Ovog ćemo se dana sjećati jer nakon puno godina pripreme, 12 godina intenzivnog rada, uspjeli smo doći do početka gradnje bolnice. I završit ćemo izgraditi bolnicu. Ali ja se želim zahvaliti svima koji su dio sebe utkali u ovu našu današnju priču, u ovu krasnu bolnicu koja će ovdje niknuti. Želim se zahvaliti svima koji su svih ovih godina znali istrpiti ove uvjete medicinskom, nedmedicinskom osoblju, ali prvenstveno svim građankama i građanima Istre koji jesu imali razumijevanja i vjerovali da će ovaj dan doći. Nova će se bolnica na kraju, ne računajući pomoćne građevine i okoliš, sastojati od 2 međusobno povezana objekta koji će se nadograditi uz postojeće zgrade ginekologije i dijagnostike. Kako je stanje u koaliciji? Dobro. Dobro. Kao i u vladi, dobro. Šta se dogovorili? Dakle, radimo u vladi kohezivno, sve stranke su predstavljene u vladi, HSU na razini zamjenika ministra i mislim da smo u usporedbi sa usporedivim koalicijskim vladama vrlo kohezivni, dakle da stvari dogovaramo i da ih provodimo i da se rezultati vide. Pa i ova bolnica je rezultat. Ne. Da li ste se dogovorili da idete zajedno na izbore? Da, to dobro govorim, da. Da. Miletić. Retoričko pitanje, da. Više puta izjavio da ćemo imati normalno stranački sabor gdje ćemo usvojiti programsku platformu. Mislim da je početak izgradnje nove bolnice u Puli jedno od obećanja koje smo kao koalicijska vlada ispunili i mislim da je to ispravan put. Prema tome, IDS je uvijek zastupao programe i projekte, tako ćemo činiti u buduće i normalno da trebamo razmišljati o tome što i naši članovi u budućem razdoblju nas žele. Od kuda ova priča da ste nezadovoljni? Pa ne znam ko to priča da smo nezadovoljni. Ja sam... Ja sam samo izjavio da je za politiku bitno biti dosljedan, da je nama kao regionalnoj stranci jako bitna decentralizacija i regionalni ustroj i to je nešto za što se IDS zalaže, to smo se i u ovome mandatu dogovorili. Prema tome, to je bila jedna od točaka plana 21, za nas jako bitna jer su sve razvijene europske zemlje decentralizirane zemlje i mislim da je to put i gospodarskog oporavka i boljitka života i standarda građana u Hrvatskoj. Ma mi dugujemo jednu ozbiljnu ne samo raspravu nego i akciju po pitanju općenito ustroja države i reorganizacije lokalne samouprave. Naravno, kad o tome govorimo, onda svi gledaju u tuđe dvorište, ne u svoje dvorište i nitko ne misli da je baš njegova općina problem, ali imamo puno općina i puno gradova i o tome moramo ozbiljno sjesti i razgovarati i to je naša ozbiljna tema za sljedeći mandat. Ozbiljna. U ovom mandatu bilo je previše sistemskih problema Hrvatske koje smo morali rješavati. Mi smo dobili izbore zajednički i zajednički imamo i rezultate i radimo u ovom mandatu. A što se današnjeg razgovora tiče, razgovarali smo i o planovima za sljedeće izbore. Što se HNS-a tiče, mislim da su predsjednički izbori, a i svi lokalni i mjesni izbori koji su se u međuvremenu dogodili, pokazali da je HNS organizacijski vrlo snažna stranka, da ima po 3 do 5 puta jače rezultate kad dođe do izbora od onoga što mu se obično pripisuje. I sa tog stanovišta mi ćemo apsolutno dalje nastaviti raditi na jačanju stranke. I smatramo da je ključno na sljedećim izborima i temeljem onog što smo radili u ovoj vladi i temeljem, mislim, i snage koju imamo,
pobijediti i nastaviti posao. Za nas je ulazak u koaliciju 2011. i to predizborno jedan proces koji obvezuje. Dakle, 100% da Hrvatska stranka umirovljenika ostaje do kraja ovoj koaliciji i naš je zajednički zadatak da uskladimo interese za daljnji ostanak u toj koaliciji. Dakle, mi nismo stranka koja će bacati koplje u trnje i suočit će se sa svim mogućim problemima. Naravno, koalicija je jedna velika obitelj sa različitim interesima, sa različitim stavovima, sa različitim svjetonazorima, ali vrijedi, doista vrijedi i radi političke stabilnosti u zemlji, na neki način biti suzdržan i sa puno razumijevanja raditi u koaliciji, jer u koaliciji ta razlika među strankama čini bogatstvo. IDS je vrlo ozbiljna stranka koja ima svoj propisani način postupanja. O koalicijama donose odluku stranačka tijela, konkretno za predizborne koalicije stranački savjet. Prema tome, normalno da će tijela trebati odraditi svoj dio posla i donijeti odluke. Mislim da je još rano za takve ocjene i mislim da ćemo, kao što smo to i do sad činili, kroz stranačka tijela donijeti odluke koje trebamo donijeti. Otvoreni smo za suradnju sa srodnim strankama i sa srodnim organizacijama i već nešto i radimo na tom planu. Kad ćete s laboristima ali razgovarati? Mislim, ovakvi kakvi jesmo, smo dovoljno jaki i rezultati se vide, a otvoreni smo za suradnju i za sve dobre ideje. I sa dobre ideje iz opozicije, iz Hrvatskog sabora, kojih nema. Mislim, nema ni loših ideja, nema nikakvih ideja. Počeli se, gospodine Josipović? Još nešto ste bili pitali. Dolazili u obzir reformisti? Bojim se, nakon zadnjih izjava gospodina Čačića, da malo teže dolaze u obzir. A laboristi? Da, apsolutno. Svakako da. Ali velim, tu dakle, smo... Dakle, reformisti ne dolaze u obzir. Jer ovo što radimo sa Frankom zadnjih dana i sa tim kreditima u Franku je pravedno. To je pravedno. Dakle, ja sam 3 godine bio vrlo suzdržan, svjestan da su banke važne, međutim, ne mogu banke imati dioptriju 0,0, a ljudi okolo hodat slijepi. Dakle, ljudi su oslijepili od duga, a banke imaju i dalje besprekornu dioptriju. Ovime što radimo, bankama će dioptrija otići na 0,25, na jedno oko. Ne. I to je to. Euro je stabilan, to želim reći. Dakle, Narodna banka već godinama ne brani, nego održava tečaj eura i to će nastaviti raditi. To će nastaviti. Neću slati nikakve poruke koje mogu dovesti u pitanje tu stabilnost. Ona je neupitna i čvrsta. Slučaj sa Frankom je eksces svjetskih razmjera. Pogodio je svega nekoliko država u kojima se događala ova egzibicija sa kreditima u francima. Banke će na tome nešto izgubiti, ali samo na tome. A na svemu drugom će i dalje zarađivati. Evo što ste spomenuli HNB, jeste li zadovoljni kako guverner Vujčić radi sve? Guverner Vujčić ima nekoliko stvari za koje je odgovoran. Njegov dijapazon je puno uži od dijapazona vlade i to što radi, radi dobro. Recimo euro. Za ono što je počelo 2004. kad neki ljudi nisu reagirali, kad su bili populisti, kad se nisu htjeli zamjeriti biračima, da im kažu istinu, za to Vujčić ne može odgovarati. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Petak je na Kvarneru protekao u znaku jake bure, ponegdje i sa olujnim udarima. Za usporedbu, na riječkom području 5, Malom Lošinju 8, a u Senju 11 metara u sekundi. Tijekom dana vjetar ipak u slabljenju. U 13 sati Ogulin 4, Senj 8, Rijeka 10, a Mali Lošinj 11, Rab 12 stupnjeva Celzijusa. Tlak 1007,2 hektopaskala, vlažnost 55%. U večernjim satima oblačno, ali bez oborina. I dalje će puhati sjeveroistočnjak, ali i znatno slabiji. Nakon dnevnih 12 uvečer tek 5 metara u sekundi. Temperatura zraka 10 stupnjeva, tlak zraka u laganom porastu biti će 1011 hektopaskala. Subota već od jutra vedra i sunčana. Ujutro uz umjerenu buru i temperaturu zraka 8, kasnije do najviših 11 stupnjeva. Večer i noć vedri sa tek pokojim stupnjem manje u odnosu na dnevne vrijednosti temperatura zraka. I nedjelja na Kvarneru u znaku sunčanog vremena, sa u odnosu na prethodne dane ipak nešto hladnijih 5 do 9 najviših stupnjeva u zraku.